Ne, nije bilo nekih tu formalnih razgovora sa manjinama. Mislim, nema tu ni potrebe. Kao da kažem, naša pozicija je tu vrlo jasna, jasni su modeli koje nudimo i mislim, onaj ko vidi i prepozna da je taj model rješenje za izlazak iz ove, nazovemo je neke krize, mada nije kriza, ali prilika za matiranje HDZ-a, sigurno nam se može obratiti i dobit će našu podršku. Zašto je HDZ, ako Most možemo s njima pregovarati, Domovinski pokret možemo s njima pregovarati, tu ste govorili o migrantima, zašto onda ne HDZ? Mislim, ne razumijem ideološki, zašto su vam te sve stranke koje su sad u toj anti-HDZ bliske od HDZ? Mislim, zašto ne pregovaramo sa HDZ-om? Pa da, mislim, s obzirom na vaše politike i s kim ste sve spremni. Pa zato što je HDZ stranka koja je uništila ovu zemlju, koja je duboko korumpirana stranka, koja je stavila Turudića. Mislim, govorili smo u kampanji što je sve HDZ loše učinio i nema smisla. Meni je to pitanje potpuno apstraktno, da ga ne razumijem na prvu, jer je toliko daleko od naše stranke. HDZ je stranka koja mora otići u oporbu, da bi se ova zemlja oporavila. Mislim, Most je prilika da doprinese tome da HDZ ode u oporbu, to je ključno. HDZ je u zadnjih 8 godina pružio pipke svuda, pa ljudi, vidjeli smo šta se dešavalo s javnim poduzećima, vidjeli smo šta se dešavalo s pravosuđem, vidjeli smo koliko ljudi je otišlo. Mislim, tome treba stati na kraj i u tom kontekstu je moguća ova šira neka vrsta suradnje da se matira HDZ bar na neko vrijeme. I mislim da bi to bilo dobro, da im se prekine pristup resursima, jer su jako loše upravljali tim resursima. Mislim, ne znam, mislim da je to većini građana jasno. Mislim da je, zato što je ipak puno više glasova su dobile sve one stranke koje su govorile da HDZ nije rješenje. To što sada idu petljat sa HDZ-om, to je na njima.